Statutarna komisija SDP-a sastaje se utorak. Odgovorit će na žalbu četvorice suspendiranih članova predsjedništva stranke Peđa Grbina, Siniša Hajdaša Dončića, Mihajla Zmajlovića, Vedrana Babića. Kriza je puno dublja, očito se ne može riješiti na tijelima stranke. U predsjedništvu očito kompromisa nema, osobito nakon što su na snazi stegovne mjere. U studiju Novog dana razgovaramo sa Sinišom Hajdašom Dončićem. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i vama. Što očekujete u utorak? Kako će cijeli postupak izgledati? Vi imate pravo i na partnera u obrani. Da. I kolega Peđa, i kolega Zmajlović, i kolega Babić i ja izabrali smo takozvane podupirače u procesu iskazivanja proceduralnih grešaka koje su učinjene kod naše suspenzije. Dakle, to će biti kolega Restović, kolega Kolar, kolega Dragovan i kolega Gordan Maras. I nadam se da neće prevladati telefoniranje i zivkanje predsjednika, njegovog glavnog tajnika koji već sada zivka članove stegovne komisije, jer bi ljudi trebali procijeniti svojom pameti i svojom glavom i vidjeti da su učinjene velike pogreške u samom procesu. A najveća pogreška je to što nama nije u tom trenutku omogućeno da objasnimo, dakle, naše postupke. Dakle, to uopće nije došlo, a statut kaže nešto drugo, da je svakom članu potrebno, dakle, omogućiti da kaže i svoj pogled na tu situaciju. A to nama, nažalost, nije bilo omogućeno, nego je predsjednik stranke Bernardić dao to odmah na glasanje, i to ne taj prijedlog, nego modificirani prijedlog koji je našao kad je vidio da je manipulirao sa članovima glavnog odbora, koji su se potpisivali na papir gdje nije bila tražena suspenzija, a nakon toga kad je shvatio da neki ljudi su počeli sami u glavnom odboru govoriti da oni to nisu potpisali, to jest nisu potpisali takav zahtjev, on je došao sa novim papirom. To zapravo govori o njemu, o nedostatku bilo kakvih liderskih sposobnosti i o osobi koja se totalno pogubila i izgubila kada je postao predsjednik SDP-a Hrvatske. Smatrate da neće biti i na temelju prijašnjih iskustava ispoštovana ta demokratska procedura i da statutarna komisija će se možda, evo, voditi sa onim što želi Davor Bernardić? Pa ne da smatram, nego sam 98% siguran da će to biti tako, jer je statutarnu komisiju izabrao Davor Bernardić. Ali živi bili pa vidjeli, jer vidite što se događa sa svim kolegicama i kolegama Davora Bernardića, da napuštaju stranku koji su bili njegov osobni izbor i da prelaze u onu stranku gdje je Davor Bernardić ideološki, a i po načinu svog ponašanja, što dokazuje svaki dan, najbliži, a to vam je politička stranka Milan Bandić 365. Vratit ćemo se na statutarnu komisiju. Kad smo kod osipanja, neki su na neki način i osudili ovu odluku Bojana Glavaševića u smislu da se trebao nastaviti, evo, boriti za bolje SDP. Pa, iznenadio me i u trenutku, iskreno, dakle, kada sam dobio još kao član predsjedništva na istu mailing grupu njegovo pismo, nazvao sam ga i rekao sam da mislim da je pogriješio. Treba je ostati u SDP-u, treba se boriti unutar SDP-a za bolji SDP, ali ovdje nije stvar Bojana. Dakle, ja ga ne mislim ni napadati, niti ne osuđivati, on je po meni ok kao kolega i kao čovjek, nego je to zapravo dokaz nesnalaženja Davora Bernardića i zapravo odlazak velikog broja zastupnika izravno posljedično povezan sa njegovim, ne mogu to ni nazvati vođenjem SDP-a, nego ne vođenjem SDP-a. Da li je slučaj Tamare Čubretović toliko različit što se tiče, evo, političke trgovine Bojana Glavaševića, razočaranja sa strankom? Apsolutno je to različito. Bojan je razočaran, Bojan je istinski, da tako kažemo, ljevičar, liberal, pobornik ljudskih prava, a kolege i kolegice iz dijela Zagrebačke organizacije, što ćete vidjeti u narednom periodu da će se ta priča nastavljati, su zapravo vazalno vezani uz holding i uz politiku Milana Bandića,
a osobe koje su sastavljale listu, dakle za SDP, za grad Zagreb, za skupštinu, stvarno su ju savršeno sastavile. Tako da su većinu ljudi stavili koji su apsolutno vezani uz Milana Bandića, koji će to koristiti sada. Dakle, to je njegovo legitimno političko pravo, ali opet kažem, sve to posljedica nesnalaženja i nevođenja SDP od strane Davora Bernardića. Čubretović je bila i njegova bliska suradnica. Mi kad pratimo na političkoj sceni sve koji iz bilo kojih razloga budu isključeni ili sami odu iz velikih stranaka, pa i u ovom slučaju kada se radi o stranci u problemima, čeka ih teška borba, ne sad, ne mislim za osobno pozicioniranje, već uopće da biste kao političar mogli imati određeni utjecaj. Evo, Bojan Glavašević optimistično govori o nekoj novoj političkoj platformi. A gledajte, vremena se mijenjaju, tu se ja mogu složiti sa kolegom Glavaševićem, i rastu neke nove stranke ili neke novi pokreti, kako u Europi, tako u Hrvatskoj, i tipa Mosta i tipa Živog zida. No, međutim, osim protestnih stranaka, a to je prije svega Živi zid, za artikuliranje vlastitih ideja i za stvaranje jedne političke stranke, potreba mi infrastruktura, a mislim da trenutno u Hrvatskoj to nije moguće. Tako da mi je žao, još jednom što kažem, što je Glavašević napustio SDP, treba je ostati s nama i treba se boriti. Dakle, ono, bori se do kraja. Vas četvorica suspendiranih, već ste puno puta naglašavali da je vaše pravo i obveza da kritizirate SDP ako ga smatrate lošim, pa i predsjednika SDP-a. Nedavno sam imala razgovor sa Aleksandrom Kolarić, ona se slaže da je apsolutno neopravdano nekoga isključivati zbog verbalnog delikta, ali je podsjetila na svoje iskustvo sa SDP-om u kojem, kako kaže, ona nije imala niti pismeni papir kad je isključena, niti mogućnost da se brani, i vi ste tad sudjelovali u predsjedništvu. Dobro, sam postupak ne znam kako je u tom trenutku trajalo, ali mi smo definitivno na predsjedništvu, to je točno, glasali za njezinu suspenziju, jer je po mišljenju, reći ću svih ili gotovo većine članova predsjedništva, malo pretjerala. To nije bila samo stvar kritike SDP-a, nego je SDP u tom trenutku usporedila sa koruptivnom, koliko se ja sjećam, koruptivnim činima Ive Sanadera. To je ipak malo pretjerano. E sad, je tu granica? Jer, A granice nema zapravo, gledajte. Granica, kao što u politici, je sve stvar osjećaja ili ti feelinga, kako bi mi po hrvatskom rekli. Jer dakle, mislim teško, da svašta se nać, izgovorilo na način granicu. Davora Bernardića. Da, teško je naći granicu, ali mislim da kolege ja nismo pretjerali. Dakle, mi samo kažemo da to nije dobro što radi, da jednostavno, gledajte, svi to vide, svi to znaju. Svi njegovi potezi su zapravo loši za SDP, što god on misli o tome. Da li su loši za njega? Da li je Davor Bernardić, koji nije izvor jedinih problema za SDP, ali da li je on svjestan svoje pozicije, pa evo i prema ovim najnovijim anketama koje pokazuju što o njemu misle, dakle, simpatizeri SDP-a? Pa mislim da je on svjestan, ali on će vjerovatno htjeti se on ostati do kraja predsjednik stranke, jer po meni njemu više nije u interesu da li SDP pobjeđuje, da li SDP ima 50 zastupnika, 30 ili 15, njemu je važno da tih 15 bude njegovih, pod navodnicima, njegovi ljudi, i da on s 15 može onda nešto istrgovati. Tako, to je sistem grada Zagreba. Pogledajte grad Zagreb, što se dogodilo u skupštini. To će vam se, ako se ta situacija u roku 15 dana, dakle do početka sabora ili par dana kasnije ne sredi, tako će vam ostati, na žalost, i hrvatski SDP, onda će Hrvatska izgubiti jednu jedinu kvalitetnu oporbu, što je bila tragedija. E sad, postoje neke ideje kako bi se događalo to razrješenje Davora Bernardića, pa bi nastupio Zlatko Komadina kao VD, što mislite o tome do pa, novih izbora? To je i jedino ispravno sukladno statutu SDP-a. Kažem, mi smo legalisti, mi sve što radimo, radimo sukladno statutu SDP-a. Dakle, preuzima potpredsjednik s najvećim brojem glasova, to je Zlatko Komadina, koji priprema stranku za izbore. Dakle, to može biti, recimo, što ću reći, onako, do godine dana. Dakle, to mogu proći europski izbori, ali se izbori moraju stranci dogoditi. Dakle, ne samo za predsjednika stranke, nego bi zapravo trebalo provesti izbore za i predsjedništvo i glavni odbor, dakle za sva stranačka tijela. Da li među ovim imenima, ponovno se vraćam na ovu anketu, dakle Gordan Maras, Peđa Grbin, Ranko Ostojić, Biljana Borzan, dakle SDP-ovci koje simpatizeri SDP-a vide prema ovoj anketi na čelu? Ja bih dodao još dvoje, troje, ali neću o tom pričati, jer tome se priča na stranačkim tijelima, ali jedan, dakle taj izbor, kažem još dvoje, troje,
definitivno istaknuti članovi SDP-a koji su nacionalno prepoznatljivi mogu biti budući lideri SDP-a. A ja vjerujem da će prevladati u tom trenutku razum i da će SDP zapravo imati samo jednog ozbiljnog kandidata. Mislim da to sad trenutno SDP-u je potrebno. Što se sad može dogoditi u utorak? Dakle, može se vama dogoditi politička katastrofa, ostavili biste, ne znam, i bez funkcije potpredsjednika Sabora i bez što mogućnosti meni osobno, da... Meni osobno se ne može ništa dogoditi. Dakle, ja ne živim pod navodnicima, da sad trenutno živim, ali ne moram živjeti od politike. Dakle, ja predajem na fakultetu, to je sveučilište od 2002. Dakle, ja nisam ono, reći ću u nekim vazalnim odnosima da moram klimat glavom. Dakle, isto kao ni kolega Peđo Zmajlović i Babić koji je recimo arhitekta i mi smo mogli komfortno čuvati svoje pozicije. Dakle, ja sam se mogao smješkati biti potpredsjednik Sabora do kraja mandata, biti vjerojatno prvi na listi u trećoj izbori, nisam se smješkao, ali kad imate loš onaj osjećaj u želucu, ne znam da li ste ga kad imali, znate, kad se ono loše osjećate, bilo prema čemu, ja sam se počeo jako loše osjećati. A za taj moj i vjerojatno od mojih kolega sličan osjećaj je zapravo kriva situacija u SDP-u, to jest krivo je nevođenje stranke od Davora Bernardića. Tako da se nama neće osobno ništa dogoditi što se tiče mene u životu. Dobar. A što se tiče ovog, dakle, ako se te stvari ne riješe, kažem, do početka zasijanja Sabora, to može otići sve, da ne budem, da ne potrebujem neku vulgarnu riječ, onako, može otići sve k vragu, ajde, da malo budem. Dobro, vaše odluke će se za vašu političku budućnost ćete isto ovoga predstaviti nakon odluke u... Pa ne mogu, oni nas mogu držati suspendirane 2 godine, ne mogu nas izbaciti stranke. Dakle, oni mogu prije sebe sami sebe izbaciti stranke, ne mogu izbaciti nas iz stranke. To je pod broj 1, a pod broj 2 mi ćemo se nastaviti boriti dalje unutar SDP-a. Jer smatram ja još uvijek da je SDP zapravo velika hrvatska politička stranka koja uz jedan mali redizajn i promjenu vodstva može i mora dati građanima Republike Hrvatske ono što im u ovom trenutku nedostaje. Nedostaje im jedna zapravo artikulirana oporba. Jer pazite, da sve ove nedaće koje radi HDZ. Dosta je napada prema vladi s obzirom na ove netransparentnosti, nelogičnosti oko cijelog postupka donošenja Lex Agrokor, a drugi dio pitanja odnosi se naravno na probleme Uljanika. Međutim, čini se da nema nestabilnosti, evo unatoč tome što i unutar stranke imaju razno razna previranja i oporbu. Nema prave oporbe. SDP se bavi sam sa sobom, to jest bavi se kako da naš četvoricu suspendiranih što dalje zadrži od SDP-a, dakle bavi se sami sa sobom i svojim pozicijama. Nitko artikulirano ne ukazuje od ljudi koji na to imaju pravo na ove stvari koje se događaju. One koje ukazuje, javnost izgleda neozbiljan. Dakle, to je Bernardić. Znači, samim time kad imate taj, da tako kažemo, rašamon unutar SDP-a, HDZ može raditi što hoće i vjerujte mi da je SDP jak. Nikada se ne bi dogodilo da Milinović radi ovo što radi, jer sada kad vide da je SDP slab, sada će jačati u Hrvatskoj ta desnica unutar HDZ-a, izvan HDZ-a, jer više ne vide, dakle, opasnost od SDP-a, da bi se svi išli pod isti kišobran. Tako da je ovo sve zapravo loše zbog situacije u SDP-u. Krizu u SDP-u pratimo više od godinu dana. Pratili smo i ove inicijative Liberalnog saveza koji se osipa, odnosno izašlo je pametno. Kakav je vaš stav o poziciji Ivana Jakovčića, njegovim poslovnim odnosima sa Končarem, dakle, ono na čemu je ova koalicija pala, da li tu ima sukoba interesa? A vjerovatno, gledajte, ima nekog moralnog, jer je gospodin Jakovčić bio član ili nadzornog odbora ili uprave jednog poduzeća od gospodina Končara, iako, da budemo jasni, njemu to zapravo poslanički mandat u Europskom parlamentu dozvoljava. Dakle, 70-80 EU zastupnika također imaju različite poslovne veze sa komercijalnim sektorom i za to dobivaju naknadu za što su prijavljeni, ali ako je točno ono što se, dakle, piše kroz različite tiskane ili elektronske medije, da se sa Končarom počelo i ranije pregovarati o, reći ću, nekretninskom biznisu, dakle, u dijelu postojećeg Uljanika, dakle, da se izgrade vjerojatno ili marine gdje Končar ima određene svoje prednosti i znanja zbog Trogarske marine, onda vam definitivno ono i laički mora nešto biti čudno da gospodin Jakovčić, a zna se da je on predsjednik IDS-a bio od 1992. ja mislim do 2013. 2014.
godinu više, godinu manje. I čovjek koji upravlja svim procesima u IDS-u, a Pula i cijelo to brodogradilište je bilo usko vezano uz IDS. Dakle, naravno, tu neke stvari nisu čiste, to bi trebalo dobro istražiti. A kao što vidite, prva reakcija je bila da je Jakovčić, iako po mom osobnom sudu protiv svoje volje, ali nebitno, dakle, odustao još od jednog mjesta, jednog kruga izbora zapravo za EU parlament, jer radi veliku štetu, dakle, IDS-u u cijelokupnoj toj, da kažem, priči oko Uljanika. I za kraj samo promatramo i hoće li kakvu političku štetu ova cijela kriza u brodogradilištu učiniti IDS-u prije svega, pa i SDP-u. Evo, postoje neke smjernice iz vlade da bi se tu lokalne vlasti trebale također uključiti u ovim hitnim postupcima iznalaženja novca za plaću. Evo, tipo zalaganje, dakle, založiti nekretninu za škver. Koju? Bolnicu? Jedno što upravlja županija, mislim, to je vrlo ono neargumentirano i to je loš način takvog razgovora. Ono što ja osobno, dakle, zamjeram vladi je zapravo nečinjenje. Dakle, znalo se da Uljanik u zadnjih godinu i pol, dvije godine po bilanci, po poslovnom rezultatu, da kreće na put bez povratka. Dakle, trebalo je puno, puno ranije reagirati i početi razgovore s Europskom komisijom. Europska komisija, za što imam osobnih iskustava i sa HŽ Putničkim i sa HŽ Kargom i sa Croatia Airlines, nama su sva restrukturiranja uspjela, ali nismo krenuli 5 do 12, nego smo krenuli puno, puno ranije. Pa iako to je izgledalo uvijek malo i čudno i bili su vrlo oštri rezovi i neke stvari su se ipak u tom trenutku popravile, govorimo N-2, za Uljanik je to, nažalost, prekasno krenulo. Iako, ako pratimo kako su druge države subvencionirale brodogradnju, neće se to ništa epohalno dogoditi. Komisija će ovako onako pustiti, dakle, jedan način uz neku doradu plana restrukturiranja. Samo je ključno pitanje da li će se pronaći privatni partner, da li će se privatni partner naći baš za nastavak te djelatnosti i takve djelatnosti kao što su Uljanik i 3. maj do sada radili. To ostajemo da vidimo za budućnost. Gospodine Hajdaš Dončić, hvala na ovom gostovanju. Hvala i vama.